Povijesni dan za Istru i njene građane. Nakon 12 godina priprema, strojevi su konačno na gradilištu. Pazimo što obećajemo. Novac je tu, radovi počinju, a vama želim, kad ovo završi, da budete na svečanom otvaranju. Kažu za 3 godine, ja vjerujem da može i brže. Istra je druga najrazvijenija županija u Hrvatskoj odmah nakon grada Zagreba, ali po zdravstvenom standardu, nažalost, to nije tako. Ovime ispravljamo i ovaj detalj. I zaista bi trebali, jer u novoj su bolnici predviđeni najviši standardi. 500-tinjak postelja u sobama s kupaonicom, 10-tak suvremenih operacijskih sala, jedinica za intenzivno liječenje, dnevna bolnica, objedinjeni hitan bolnički prijem. Bolnica će ostati sa svim zdravstvenim djelatnostima. Ključno, još ključnije naglasiti da će dobiti napokon priželjkivani magnet, da će dobiti nove CT, da će dobiti koronarografiju, da će dobiti angiografsku salu. Dakle, to bi trebala biti jedna prava županijska bolnica sa svim resursima, zdravstvene usluge. Predviđa se da će gradnja nove bolnice stajati 351 milijun kuna. Novce zajednički osiguravaju država, županija, gradovi i općine. Bolnica bi trebala biti izgrađena za 3 godine. Svakog zla treba uzeti nešto dobro. Ako je trajalo toliko dugo, u međuvremenu su cijene građevine pale, pa onda sredstva koja su planirana za gradnju moći će se koristiti i za nabavku opreme. Imamo strukturne fondove EU, imamo privatna i javna partnerstva i imamo nove kreditne linije koje su nam sad na raspolaganju kao članice EU da možemo svu infrastrukturu potrebnu u zdravstvu obnoviti. Ti će izvori financiranja biti neophodni za opremanje nove pulske bolnice. Procjenjuje se da će ono stajati dodatnih 200 milijuna kuna.